organizirano udrugu, to je potvrđeno od strane upravo predsjednika bivšeg SDP-a i vlade gospodina Račana. Gospodin sam predsjednik, vrhovnik Tučman je legalizirao potpunosti te postrojbe stavljajućih, prevodećih u Hrvatsku oružanu silu, Hrvatsku vojsku. Danas govoriti, nakon svega, kada je premijer Plenković osnovao poznatu komisiju povjerenstvo za suočavanje s prošlošću na čijem čelu je bio akademik Kusić, koji je dao apsolutno za pravo, dakle, svi su oni dali apsolutno za pravo da pripadnici HOS-a mogu u službenim prilikama, kada se obilježava njihova žrtva, doprinos domovinskom ratu, pojedinim akcijama, nositi svoje odore, svoje zastave, svoje ambleme. Danas, da smo doživjeli, mimo svih tih formalno-pravnih uvjeta, da predsjednik Republike okreće drsko leđa i da ih vređa da su ustaše, za nas hrvatske suveriniste neprihvatljivo, kao i za čitav hrvatski narod koji su osjeća i duboko cijeni poštuje žrtvu hrvatskih branitelja, a pripadnici HOS-a to jesu.